Dobro večer, evo s nama je gospođa Ivana Popović koja je dizajnirala ovu zanimljivu kolekciju. Koja je bila inspiracija? Pa inspiracija mi je bila šljokice, djeca koja vole šljokce, što je blesavo, ali eto, to mi je bila inspiracija. Je li to znači neki zaokret prema dječjim kolekcijama? Nije. To me tako pukne svake 3-4 godine. Kužiš. I kako to da je ove godine došla ta... Zato što mi je dosadilo za ove tete šivat te svilice i onda sam rekla zašto djeca ne bi bila u svili. Jer je meni baka oblačila svilene stvari i onda sam se naučila kaj je svila sa 3 godine života. Super. I postoji li neki komad koji biste izdvojili, koji vam je posebno dragi za ove kolekcije? Onaj sa najviše šljokica. To ćemo odmah prodati. A odakle je uopće ta fascinacija sa šljokicama? Zato što su svi fascinirani sa šljokicama, pa kud svi Turci, tu i mali mujo ide, kužiš. Što je sljedeće? Sljedeće mi je, radim sa vatrama, jedan užasno zanimljiv spot i to sad spremam. To mi je prvo sljedeće. Evo, odmah ću vas. Evo, s nama je gospodin Ivan iz Vatra. Nemojte mi Ivanu iz kadra. A kako je došlo do ove zanimljive suradnje? Pa mi smo susjedi na moru i ljeto smo bili goli, da ja se isto fokusiram na tvoje oči. Ok, super, baš zato. Ljeto smo bili opet na terasi, kako mi uvijek budemo, bili smo goli. I napili smo se vina i skužili smo da bi možda nešto mogli odjenuti ove jeseni i onda je Ivana napravila kolekciju, a ja sam napravio pjesmu i eto nas skupa ovdje odjeveni. Zanimljivo, odakle inspiracija za pjesmu? Pa dobro, ja sam, iskreno pjesmu sam napisao još... 1830. Da, kad sam bio još sasvim mali. A gledao sam televiziju i bio nekakav prilog o muzeju prekinutih veza. To me nešto puklo i onda sam počeo vrtiti oko tog muzeja prekinutih veza i to se sve nešto zakačilo, bla bla i evo pjesma. Je li ovo možda neki novi polet u neke modne vode? Pa ovisi koliko će nam Ivana dozvoliti. Sve što ona... Moraju se modno osvijestiti. Sve što... Mi smo... Kad bih u šljokice stavila to... Da, rekla mi da sam modno onesvješten, tako da morat će me osvijestiti. Te šljokice mi se sviđaju, sad vidit ćemo. Za sad mi je napravila samo bokserice, ali nisam ih danas obukao, sorry. Ali šljokićeve super su. Znaš kako blješćiju. Ugasim svjetla, a ono svijetli samo što treba. Kako vam se svidjelo ovdje s nama na Crown Porteu? Bilo je super, jako toplo, to mi se sviđa jer užasno je toplo i nama je bilo hot. Nama je bilo u backstage-u je jebački vruće. Jesmo uživo? Jebački vruće. Bilo super. Ne, ovo nam je prvi nastup na nekakvoj modnoj reviji i ne bi nikad nastupili da nas Ivana nije ponovno osvijestila i bio je gušt totalni. Baš je bio gušt. Super je bilo. Hvala ti. Jeste vi zadovoljni suradnjom sa Vatrom? Da, ali moramo još šljakati. Još. Produbit ćemo odnos. Puno vam hvala. Hvala i vama, boj!